što se tiče autorizacijskog sustava, znači idemo na Keycloak, Gravit jedina komponenta znači koja priča i kreira onaj JVT-eve. Oni su programeri. Dizajniraju informatičke sustave. Rukovode projektima. Upravljaju financijama. Vode timove. No od 16 sati, kad im završi radno vrijeme, računala zamjenjuju roštiljem. Koliko su strastveni u ovom hobiju pokazuje činjenica da su na savršenom receptu za pecivo radili 2 godine. Po vlastitoj recepturi nije neka floskula. Evo, žena može potvrditi da smo u kući kemijali 2 godine, svaki sastojak posebno vagan, svaki sastojak testira nekoliko puta, tako da dok nismo došli do neke savršene recepture, da imamo pravo francusko brioš pecivo. Meso u burgerima je čista junetina iz lokalnih mesnica koju posebno melju, a osim toga u ponudi imaju i pulled pork ili trganu svinjetinu koju u smokeru dime i do 8 sati. Gledali smo američke emisije o roštilju i svidjela nam se ideja smokanja i onda smo kupili to da bi probali. Probali smo, svako naše druženje je završilo sa smokanjem i onda smo odlučili to i sa drugima podijeliti. U ovaj projekt su, kažu, ušli sa srcem. Iako svi ne peku burgere, svoju ulogu u radu adventske kućice Von Herzog itekako imaju. Kako nas je 8 programera, razmišljamo uvijek o novim projektima. 8 nas zna programirati, 1 zna praviti burger, onda smo rekli pravit ćemo burgere. I tako nekako. Za sad stvarno samo 1 pravi burger, a mi okolo pomažemo. Šta radite vi ostalo? Pa ja se odnosim s javnošću. Ja sam preuzeo samo dizajniranje vizualnog identiteta i brenda. I moram reći da je posao bio stvarno lagan, prije svega radi toga jer nismo imali nikakvih ograničenja. U samom ukrašavanju kućice, osim ovih vizualnih stvari, imali smo još jednog interior dizajnera, Jadranka, i on nam je pomogao da oblijepimo sve tim svećicama i da ove jedinstvene ukrase tu skupimo. Sigurno jedna od većih investicija u Mostaru u zadnje vrijeme, po metru kvadratnom i zaposlenom čovjeku, ali mi se nadamo da će se to isplatiti, zato ljudi dođite, pomozite da se vrati ova investicija. Šta ti žena kaže na ovo? Bože, sačuvaj, opet izmišljaš. Vrati se kući, mole te tvoje djeca i žena. Pa mislim da njoj to i odgovara, jel, malo da odmori od mene i od mojih mušica i mog kuhanja kroz cijelu godinu i da napokon ima vremena da očisti zavjese jer vjerojatno se čuju po roštilju. Ona je pitala jedino mogu li i djecu povesti sa sobom. Kakve žene? Bivša žena od neki dan. Nadamo se da njihova ljubav prema burgerima neće postati bivša.